Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Sveti papa Ivan Pavao II. Prije 20 godina proglasio je kardinala Alojzija Stepinca blaženim. Povodom tog radosnog događaja posjetili smo mjesto blaženikova posvećenja, Krašić, mjesto njegove beatifikacije, Hrvatsko nacionalno svetište Majke Božje Bistričke i njegov grob u Zagrebačkoj katedrali. U Krašiću, mjestu posvećenja blaženog kardinala Alojzija Stepinca, primio nas je velečasni Ivan Vučak. Velečasni Vučak, recite nam, gdje se nalazimo? Evo, nalazimo se ovdje u starom župnom dvoru, u staroj župnoj kući gdje je živio velečasni župnik Josip Braneković, koji je evo imao tu milost primiti blaženog Alojzija Stepinca. Tako da, evo, koristit ću se riječima našeg pomoćnog biskupa Zagrebačkog, gdje je rekao da je ova cijela kuća jedna istinska relikvija. Mi smo sad trenutno baš u sobi od župnika Josipa Branekovića i točno ovdje u ovoj sobi nam je on pisao svoje dnevnike o Alojziju Stepincu, što je on činio, što je radio toga dana, kako se ponašao prema miliciji, kako se ponašao prema župljanima. Tako da možemo reći da su se evo ovdje u ovim sobama događale zaista velike, važne povijesne stvari. Jeste li bili na beatifikaciji 3. listopada 1998? Jesam, evo imao sam tu milost. Naš župnik iz moje rodne župe je organizirao naravno autobuse da dođemo na Mariju Bistricu. Evo, sjećam se tog 3. listopada 1998. godine, imao sam svega 11 godina i evo, išli smo i moj brat i moja majka i bili smo gore negdje smješteni oko 7. postaje, gore na Kalvariji. Znam da smo dobili ulaznice za jedno drugo polje, pa se nešto to promijenilo. Onda smo došli baš gore tamo na Kalvariju. Sjećam se da smo već u 4 ujutro bili na svojim pozicijama, spavali u vrećama za spavanje i čekali kada ćemo vidjeti Svetoga Oca. Kakav značaj za vaš život ima blaženi Alojzije Stepinac? Pa sigurno da ima za svakog svećenika veliki značaj, jer evo, malo se tko može pohvaliti da baš u svojoj biskupiji, u svojoj nadbiskupiji ima evo svećenika, biskupa, kardinala, nadbiskupa, svoga zaštitnika, tako da svi svećenici iz Zagrebačke metropolije, posebno Zagrebačke nadbiskupije i naše bogoslovije, imamo tu čast tako evo velikog zagovaratelja na nebu. A opet s druge strane nam puno znači zbog toga što evo, on je bio sam nadbiskup i sam je prolazio te stvari, tako da u životu svećenika ako i naiđemo možda na neke poteškoće, neke sumnje, da ako naiđemo na neka nerazumijevanja, evo, dovoljno je samo stisnuti se Alojzija Stepinca, usmjeriti svoj pogled prema njemu i vidjeti a što je tek on prošao, što je sve tek on prolazio i 5 godina u zatvoru i ovdje 8,5 godina u sužanjstvu, tako da evo, sigurno da ako se njemu utječemo, da nas on zagovara i da nam pomogne u našoj svećeničkoj službi. Tako da sigurno svakom svećeniku itekako on može biti veliko nadahnuće u vršenju njegove službe. Kako živi župa Presvetog Trojstva? Pa evo, ja sam imenovan upraviteljem župe prošle godine u 11. mjesecu, tako da evo uskoro će biti sad tek godinu dana. Mogu reći još evo da još se i uhodavamo i još puno toga evo i učim i spoznajem, ali mogu reći da župljani su lijepo me prihvatili, mogu reći da su zaista nailazim na odobravanje, ne znam, evo svih tih događanja. To je sad jedna novost i za mene. Dolaze mnogi brojni hodočasnici ovdje u Krašić i stalno se treba nešto pripremati, događati. Počevši, ne znam, možemo reći od nekih najbanalnijih stvari uređenja cijeloga okoliša, prostora križnoga puta, pa evo do organizacija raznih trodnevnica, misa. U starom župnom dvoru otvorene su dvije sobe u kojima je živio blaženik u danima zatočeništva. Njih uz župnu crkvu vjernici posjećuju kada dolaze u Krašić.
Evo, živimo u Svetoj godini, koja je, možemo reći, na cijeli način posvećena blaženom Alojziju Stepincu. Proslavili smo, evo, 8. svibnja, puni 120. rođendan blaženog Alojzija Stepinca. Proslavili smo sada 3. listopada, punih 20 godina od njegove beatifikacije. I proslavili smo, evo, veliki događaj, 80 godina časnih sestara služavki malog Isusa ovdje u Krašiću. Tako da zaista je puno događanja, a evo, za koji mjesec doći će nam već i veljača i svete mise devetnice i samo Stepinčevo 2019. Kako je prošla ta proslava 8. svibnja? 8. svibnja je zaista bilo svečano. Isto smo se pripremali kao i za 20. obljetnicu. Tako smo imali isto malu trodnevnicu, jednu lijepu pripravu gdje su nam dolazile župe koje je blaženi Alojzije Stepinac ili osnovao ili koje su župe koje su posvećene. Tako da tom prigodom, evo, isto je bilo 3 dana proslave, bilo je otvorena izložba fotografija kako je bilo točno prije 20 godina kada je ovdje bio veliki svečani skup, kada se otvorio spomenik Alojziju Stepincu, kada je nadbiskup zagrebački kardinal Josip Bozanić evo najavio dolazak svetoga oca pape Ivana Pavla II. U Hrvatsku i proglašenje Alojzija Stepinca blaženim. Tako da 8. svibnja naš domaći ovdje krašićanac, možemo reći, biskup varaždinski Josip Mrzljak, on je došao i proslavio evo zajedno sa oko 40 svećenika upravo tu proslavu 120. rođendan. Ono što je posebno bilo lijepo da su sva djeca taj dan sudjelovala u tome, jer naša osnovna škola također nosi ime blaženog Alojzija Stepinca, to je ujedno i dan općine Krašić i išli smo lijepom procesijom od rodne kuće Alojzija Stepinca pa skroz onda evo ovdje do župne crkve gdje smo onda zatim proslavili svetu misu. Posebno dirljivo je bio 6. svibnja, evo nedjelja prije 8. kada nam je u posjed došlo cijelo malo dječačko sjemenište zajedno sa svojim rektorom i onda smo iz župne crkve išli prema Brezariću, prema njihovoj kapeli svete obitelji i nosili smo moći blaženog Alojzija Stepinca. Tom prigodom je malo i obnovljena ta kapela, tako da su evo svi sjemeništarci bili obučeni u korsko ruho, pa smo posebno molili Alojzija Stepinca i za duhovna zvanja iz naše župe. I 3. listopada ovdje je bilo svečano povodom 20. obljetnice beatifikacije, zar ne? Tako je, da. Također smo evo započeli sa svetom misom trodnevnicom u nedjelju 30. rujna. Prvu svetu misu nam je došao tajnik druge sinode zagrebački nadbiskupije, dr. Denis Bari. Nakon svete mise imali smo jedan predivni koncert duhovne glazbe. Nakon toga smo evo u sam ponedjeljak 1. listopada došao nam je prečasni Domagoj Matošević, evo rektor svetišta iz Marije Bistrice, pa smo povezali mjesto gdje je bio proglašen blaženim i Krašić, on je došao zajedno sa svojim zborom. 3. dana nam je došao velečasni Odilon Zingbo, evo naš sveučilišni kapelan i sama proslava beatifikacije 3. listopada je zaista veliki povijesni događaj, ne samo za župu Krašić, nego možemo reći za cijeli hrvatski narod, kada je hodočastilo ovdje u Krašić preko 400 svećenika i evo 8 biskupa. To su svi svećenici Zagrebačke metropolije koji su došli moliti zagovor blaženog Alojzija Stepinca, pa smo molili krunicu u 10 sati na prostoru Križnog puta. Bilo je predstavljanje i knjige od monsignora Batelja, odnosno od postulature Stepinac i Slovenci, njihov odnos i kako je Alojzije Stepinac prihvatio svećenike iz Slovenije. I zatim svečana sveta misa u 12 sati kada smo svi zajedno koncelebrirali i dragome Bogu zahvalili na Alojziju Stepincu. A onda naravno i za Božji narod, za puk večernja sveta misa je bila u 18.30 sati, nakon toga evo i kateheza jedna za mlade. Veličasni Vuček, hvala vam što ste nas primili ovdje u Krašiću. Hvala i vama i vašim gledateljima i koristim ovu priliku također da sve ljude dobre volje, kogod želi, slobodno neka samo dođe. Ima ovdje puno toga za vidjeti, primiti evo, milosti Božje i u župnoj crkvi i naravno ovdje u ovim svetim spomen sobama našega dragog nadbiskupa. Hvala Isus. U Mariji Bistrici, mjestu beatifikacije blaženog Alojzija Stepinca, primio nas je velečasni Dragutin Kučan. Velečasni Kučan, jeste li bili na beatifikaciji ovdje 3. listopada 1998? Da, svakako.
jer bio sam tada kao župnik udaljen od Marije Bistrice 25 km u Svetom križu Začretju. I u rano zoru krenuli smo s dva autobusa, ali je išlo i mnoštvo pješice. U Zlatar Bistrici autobusi su nas pustili van i mi smo pošli pješice na Mariju Bistricu i već prije 5 sati ušli smo na ovaj prostor dok još nije bilo gužve i zauzeli svoja mjesta da bi čekali evo ono vrijeme proglašenja blaženim, onaj svečani čas koji će nastupiti kad Sveti Otac Papa Ivan Pavao II. Stigne ovdje na Mariju Bistricu. Što pamtite, što nosite u srcu? Pa evo svakako ne samo ja, nego svi mi koji smo ovdje bili, a i drugi koji su pratili prijenos Marije Bistrice preko malih ekrana, vidjeli su jednu znakovitost. Kako je dan bio oblačan, sunce skriveno onom času, kad je Sveti Otac pročitao onu bulu o proglašenju blaženim, tada je njega i ovu sliku blaženog Alojzija Stepinca obasjalo sunce. To je bila jedna posebnost koju su mi kasnije vjernici u župi koji su pratili preko televizora rekli i spomenuli kako je to bio jedan posebni doživljaj i za sve njih kao i za sve nas ovdje koji smo bili okupljeni i čekali taj čas, trenutak izrečene riječi o proglašenju blaženim. Kakav značaj za vaš život ima blaženi Alojzije Stepinac? Pa eto, vidite, ja sam rođen u vrijeme kad je on bio u Lepoglavskom zatvoru. Kasnije, osnovna škola, dok je on bio u Krašiću, u kućnom pritvoru, a onda, evo, poslije toga Sjemenište, svi ti dani tekli su nekako u njegovom znaku. Bili smo obilježeni njime. Evo, maturu sam polagao na njegov imendan. Tako da je to meni bilo znakovito i na kraju evo završio kao župnik u Krašiću gdje sam se trudio oko mnogih stvari primajući hodočasnike, govoreći i svjedočeći tada o blaženom Alojziju Stepincu, ali primajući svjedočanstva, unoseći ih u dnevnik hodočašća kao i evo tiskajući te knjižice koje bi vjernicima pomogle da prihvate blaženika i da ga štuju, da bude značajan u njihovim životima. Bili ste gotovo 14 godina župnik u Krašiću. Što se događalo nakon beatifikacije? Pa evo, ono zaneseni u prvi mah, moramo znati, nismo imali još ni oblaženiko nekih posebnih knjiga. Monsignor Batelja je izdao nešto, pa doktor Ivan Zirdom u Đakovu je izdao jednu prvu knjigu koja je bila prijevod knjige o blaženom Alojziju Stepincu s francuskog jezika, a koju je napisao pod imenom Landersi, profesor, doktor povijesti, Horvat, koji je sada u Zagrebu živi kao u Isusovačkom samostanu. I onda počelo je vrijeme kada su se iz godine u godinu te knjige izdavale. Njegove propovjedi, pa životopisi, pa je izdana i evo knjiga, najprije prva dvije knjige ujedinjene u jednu, dnevnika župnika Josipa Vranekovića. Na koncu je izdan i cijeli dnevnik župnika Josipa Vranekovića, što je zasjalo jednim posebnim svjetlom i bacilo svjetlo na dane boravka Stepinčeva u Krašiću. Jer tu su bili opisani svi oni koji su dolazili tamo, posjećivali ga. Pisma, mnoga su spaljena, uništena, koje on pisao iz Krašića, ali ljudi su svjedočili, iznosili mi u Krašiću svoja svjedočanstva, tako da je to bio evo jedan suživot sa ljudima i onda prenošenje drugima te radosti zbog zagovora koje je Stepinac prenosio. Bili su uslišani mnogi u svojim potrebama. Tako da evo, za mene je to bila uvijek jedna radost. I ono kad ste opterećeni, kao što sam ja znao biti opterećen koje kakvim poslovima tamo, i školski vjeronauk, i primanje tih skupina, najprije mnoštvo djece je dolazilo. Jer u vrijeme kad je ministrica kulture bila Ljilja Vokić, onda je ona savjetovala da se vodi na izlet u Krašić, da bi tako djeca učila povijest i tu mučeničku povijest svojega naroda. Pa su mnogi dolazili. Evo jedna zgoda je bila kada je došao naš kardinal nakon blagdana
Majke Božje Kamenitih vrata Okrašić, onda je doveo i kardinala iz Milana. Na dvorištu se našlo oko 350 djece, to je jedna cijela škola. Bio je radostan što se mogao poslikati sa svom tom djecom zajedno s tim kardinalom iz Milana. To su bili i radosni trenuci unatoč svim tim naporima. Pa ljudi vam dođu, idu s hodočašća od nekog, pa u 9 sati na večer zovu, pa mi bi došli sada tamo. Dakle, bili su to doživlja i doživljavanja neprestanog susreta sa ljudima zbog posjeta Krašiću i širenja štovanja blaženog Alojzija Stepinca. Koje plodove biste izdvojili? Pa evo, plodove, ono što sam ja došao kao do spoznaje, to je njegov zagovor. Prva spoznaja mi je bila da je zagovornik nezaposlenih. Kad tom osoba kaže, suprug se vratio sa razgovora za posao i kaže, a rekli su mi da nemam nikoga tko bi me zagovarao. A supruga kaže, ti imaš jačega. Dobio je posao i dan danas radi čovjek. Dakle, to je prvo. Drugo, zagovornik bolesnika. Tu je bilo dosta tih svjedočanstava, dakle plodovi molitava ljudima. Treće, zagovornik učenika, studenata. Zatim, četvrto, zagovornik krivo optuženih. Tu sam imao lijepih primjera što se ticalo toga. I peto, zagovornik nerotkinja. A htjeli su ljudi i pozivali me također, rekli su da će pisati kardinalu Josipu Bozaniću, da ga se proglasi zaštitnikom radnika. To su plodovi, dakle, širenja vjere u njega, u njegov zagovor, u njegove molitve. Zapisivali ste i svjedočanstva vjernika. Biste li jedno od njih možda izdvojili? Imao sam primjer jedne osobe koja je sa suprugom doživjela prometnu nesreću u Zadru konkretno. Vozeći se na motoru, na njih je naletio auto. Njoj zdrobljene noge, jednu su pokrpali liječnici, a za drugu su rekli da je potrebno odstraniti je. Njezina vjera i spremnost da se moli blaženiku, rekli bi da je izvojevala pobjedu i na tom nogom. Noga, ona mi je sama ispričala o Krašiću, u crkvi godinu i pol negdje nakon te prometne nesreće, kaže, evo, mislila sam da neću moći kleknuti, ali vidite, ta noga za koju su rekli da je treba odstraniti, ona je tu. Ja hodam po njoj, mislila sam da neću moći pokleknuti, onda mi je pokazala, vidite, mogu. To sve sa suzama u očima. Dakle, to je jedno veliko svjedočanstvo. U Africi su naši svećenici koji su bili kao misionari. Svećenik Štefan, Anton Štefan, koji je iz Međimurja, pričao je kako su tamo počeli štovati blaženika kao zagovornika nerotkinja. A za njih je to velika stvar. Dakle, zagovornik nerotkinja, žene koje ne mogu roditi. A i ovdje domaći vjernici su mi više puta posvjedočili upravo to. Zagovor nismo mogli zatrudnjeti i roditi, ali evo, po njegovom zagovoru se to zbilo i tu je naša radost jer blaženik nas je zagovarao. Ovdje u Mariji Bistrici, povodom 20. obljetnice proglašenja blaženim kardinala Alojzija Stepinca, otvorena je izložba fotografija. Biste li nam je ukratko predstavili? Tu valja spomenuti neke dijelove koje je on koristio kao papa ovdje. Pa prvo, tu je jedan kaleš kojega je on poklonio Mariji Bistrici, svetištu ovdje kada je došao na Mariju Bistricu. Drugo, stolica, sedes, kako kažemo, na kojemu je sjedio ovdje na Mariji Bistrici kada je pročitao onu bulu rješenja o proglašenju Alojzija Stepinca blaženim. Tu je i misnica koju je nosio na sebi u to vrijeme. Tu je jedan evanđelistar, dakle knjiga evanđelja koja je pohranjena unutra i mnoštvo fotografija koje su tada snimljene, a sada su jedan dragi spomen na dolazak Svetog Oca ovdje na Mariju Bistricu i proglašenje našeg kardinala Alojzija Stepinca blaženim. Izložbu Papa Putnik, bistrički hodočasnik, posjetitelji će moći razgledati u Mariji Bistrici sve do 31. listopada. Imali ste čas sudjelovati na misiji beatifikacije blaženog Alojzija Stepinca. Što pamtite, što nosite u srcu? Evo, beatifikacija blaženog Alojzija Stepinca dogodila se
praktički tjedan dana nakon đakonskog ređenja i imao sam zaista tu čast, rekao bih i milost, na misi beatifikacije služiti, posluživati kao đakon. To znači da sam pjevao evanđelje i sudjelovao evo u posluživanju oltara, što je bio sigurno jedan posebni događaj, doživljaj i duhovni i osobni za mene, biti uz papu današnjeg, svetog Ivana Pavla II, definitivno jedno posebno iskustvo, a samo po sebi. A onda uz to još ovaj događaj beatifikacije, sjećam se, kako ne, sjećam se pogleda s oltara prema Kalvariji na Maribistrici, gdje je bilo prepuno mnoštvo ljudi, i onog trenutka kada je papa Ivan Pavao II baš proglasio blaženika našega Alojzija Stepinca blaženikom. Bio sam ispod one velike slike tamo kod oltara i jednostavno onaj pljesak koji se tada prolomio Marijom Bistricom nekako ostavio je dojam da se stvarno u tom trenutku otvorilo nebo, jer je to bio odraz ne samo jednog povlađivanja jednog velikog mnoštva ljudi koji su bili tamo, nego se zaista osjetio taj jedan molitveni zanos ili jedno ispunjenje onoga što je naš hrvatski narod godinama molio, da kardinal Alojzije Stepinac, koji je bio uvijek, odnosno kroz čitavo vrijeme njegovog progonstva i kasnije i nakon smrti, jedan simbol nekako vjernosti crkvi, ali i kao primjer i uzor da to crkva sa svoje strane i potvrdi i dadne mu mjesto na oltaru. Kakav značaj za vas ima blaženi Alojzije Stepinac? Nalazimo se na grobu blaženog kardinala Alojzija Stepinca i sjećam se, ovdje su me prvi puta doveli moji roditelji. Poslije sam ovo mjesto posjetio zajedno sa župnikom koji me je prvi puta vodio u sjemenište, i nekako ulaskom u sjemenište, još kasnije o bogoslovi više, imao sam prilike upoznavati lik blaženika, odnosno tada sluge Božjega Alojzija Stepinca, i jednostavno taj put i svaka propovijed na 10. veljače koji je u ono vrijeme izgovorio blagopokojni sluga Božji, danas kardinal Franjo Kuharić, pa i kasnije kroz godine, to je uvijek su bili nekako događaji koji su nam puno značili, kad smo znali da ćemo čuti jednu poruku sa Stepinčevog groba, ali koja je aktualna za sadašnji trenutak. I evo u ovom vremenu danas mogu reći da zaista da jako blaženi Alojzije Stepinac je uvijek tu negdje i kroz različite aktivnosti kojima nastojim, kada imam prilike, doprinijeti i postulaturi za proglašenje svetim. Isto tako djelujem na Hrvatskom katoličkom sveučilištu čiji je zaštitnik upravo blaženi Alojzije Stepinac. Tako da staviti povjerenje i nakane svojeg života u njegov zagovor, čini mi se da ostavlja traga u osobnom životu, u svećeničkom ljudskom životu, da blaženik zaista uslišava, odnosno zagovara nas u našim ljudskim potrebama. Vjernici Varaždinske biskupije imat će priliku 3. studenog ove godine hodočastiti na Stepinčev grob, koji se nalazi u Zagrebačkoj prvostolnici. Povodom 20. obljetnice proglašenja blaženim kardinala Alojzija Stepinca sa svetim Ivanom Pavlom II. Ponavljamo: blagoslovljen budi jedinorođeni Sine Božji i Spasitelju svijeta, zbog tvojega slavnoga križa koji je u zagrebačkom nadbiskupu kardinalu Alojziju Stepincu postigao divnu pobjedu. Do sljedećeg susreta, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav!